ribolovnog društva Grgeć pozvali da vidimo što su napravili sami svojim rukama. Ujedinili su se malo rukama, malo tehnikom, malo voljom, evo, počeli su čistiti ovaj kanal Luže. Daćemo im podršku i pomoć koliko budemo mogli da ovdje se napravi oaza jednog mira, da ljudi mirom mogu ići na ribičiju i mogu se baviti športskim sadržajima. Ovo je hvale vrijedna akcija kada se ljudi samo organiziraju i gdje god u kojem kutku grada Zagreba, pa i ovdje 15, 20, 18 km od Jelačić placa, gdje se ljudi samo organizirali, treba im da podršku. I učinit ću sve da naši uredi, prije svega ured kolege Jelavića, da izgradnju pomogne i da pomognemo ljudima da to očiste i da ovdje mogu dolaziti ne samo ljudi iz Brezovice, Strmca i Obraža, nego i cijelog grada Zagreba. Zašto ne? Ovo je ovdje lijepo, mirno. Evo, ima ideja i da VIP će dati internet ovdje dječkima da mogu surfati, da mogu mailat, da mogu ljudi ovdje se baviti u miru i korisnim poslom, ja? I obrazovati se. Grad dao neka financijska sredstva? Pa nije, ja sam danas ovdje prvi put, dečki znaju kako se to radi. Pozovu gradonačelnika gdje se počeli raditi, onda nastavimo zajedno raditi. I to je to. Pa nisam ja badava došao.